informaciju o ponovnoj pojavi afričke svinjske kuge svinjogojci svakako nisu htjeli čuti. Nikome nije drago što se to pojavi kada se mora u njegovom svinjcu eutanizirati svinje i odvesti. Dakle, tu je i dodatni stres i agonija i sve ono što poljoprivredni proizvođači doživljavaju, a i šire. Iako se to sad malo možda nije medijski toliko popraćeno kao što je nekad, dakle ne stvara se neka fama oko toga, mislim da su sada više uzeli, da se sada struka više time bavi i na nekakvom polumiru pokušava se riješiti taj problem koji je. Nedugo nakon potvrđenog slučaja afričke svinjske kuge u općini Gradište u Vukovarsko-srijemskoj županiji sredinom srpnja, novi je slučaj potvrđen u općini Ivankovo kod Vinkovaca. Na oba imanja su svinje eutanizirane kako bi se spriječilo širenje bolesti. Prva pojava i nije možda zadavala nekakvog posebnog straha, jer se radilo o izdvojenom, dakle van sela, i pretpostavljalo se da su to divlje svinje donijele. Zabrinjava se što se to ponovo vratilo u naseljen dio ruralnog prostora, dakle u selu. To sad puno više zabrinjava nego onaj prvi slučaj. Riječ je o ponovnoj pojavi bolesti u domaćih svinja nakon nešto više od 7 mjeseci od posljednjeg izbijanja, što upućuje na izrazito visok rizik, posebno zbog cirkulacije virusa u populaciji divljih svinja. Dovoljno je tu možda bilo kakav mali propust, ne tiče se toga čovjeka ako je možda i nesvjesno napravio propust, ali onda tu ispaštaju velik broj ljudi zbog nečeg poznatog ili nepoznatog propusta se stvarno događa i moramo biti oprezni. Puno, puno oprezniji, nekoliko puta kontrolirati neke stvari, nije dovoljno jednom, nekoliko puta, dakle da sačuvamo i svoju proizvodnju i sve one druge koji su tu u blizini koji se s time bave. Ljudi doista moraju shvatiti, kaže, da se širenjem bolesti šteti ne samo rad jednog imanja ili farme, nego i daljnju proizvodnju šireg područja. Da li će uopće biti moguće na taj način više proizvoditi svinje kao što tradicijski već stotinama godinama se radi? Dakle, imamo nekakve pitanja na koje još ne možemo dati odgovore. Kad vidimo malo je da velike farme još uvijek na neki način odoljevaju, što ne znači da se to sutra i kod njih može dogoditi. Dakle, imamo sad jedan problem, novi problem u stvari, doista kako riješiti taj problem na način kako se trenutno svinje drže. Mi se sada nalazimo u jednom drugom problemu. Napominje, hoćemo li moći vratiti proizvodnju na razinu kakva je bila i prije pojave afričke svinjske kuge. Dok velike farme provode moderne tehnologije držanja svinja, obiteljska si gospodarstva to najčešće ne mogu priuštiti. Budimo iskreni, na jednom poljoprivrednom gospodarstvu gdje se drži nekoliko svinja, jednostavno je to neprovedivo i nemoguće. Mora čovjek otići kod svoje svinje na ranit unutra, otiće on u trgovinu, otiće bilo gdje, neće se on svaki put uširati, skidati novo odijelo, oblačiti. Dakle, jednostavno, negdje su te stvari neprovedive. Tu se u stvari dolazi u problem nekakve budućnosti svinjogojstva na način koji smo imali do sada. Za sada apel svinjogojcima na pojačan oprez i dalje stoji, jer do danas protiv afričke svinjske kuge nije razvijeno cjepivo, te nema drugog načina iskorjenjivanja osim provedbe strogih mjera kontrole.